Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati kako radim kolač od jagoda. Napravit ću 3 pudinga od jagoda prema uputstvima na pakiranju. Ostavit ću puding da se prohladi. Ovdje imam 200 g maslaca na sobnoj temperaturi. Maslac dodajem u puding. Po želji možete dodati još i 2-3 žlice kiselog vrhnja. Sad ću sve dobro izmiksat. Ovdje imam mlijeko i petit kekse. Koristim pleh dimenzija 34 x 24 x 6 cm. Kekse ću kratko umočiti u mlijeko i slagati u pleh. Sada dodajem 1/3 puding kreme i dobro ću poravnati. Sada ponovo dodajem red keksa umočenog u mlijeko. I dodajem 2/3 puding kreme. Opet dodajem red keksa umočenog u mlijeko. I stavljam zadnju trećinu puding kreme. I dodajem zadnji red keksa umočenog u mlijeko. Ovdje imam 400 ml vrhnja za šlag. Šlag stavljam na kekse i dobro ću ga poravnati. Kolač ću ostaviti u frižideru preko noći. Prije posluživanja ću ga ukrasiti s čokoladnim preljevom i jagodama.